Lijep pozdrav, poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedan pregled tjedna Prvog TV. Vlada Federacije BiH napokon je na posljednjoj sjednici utvrdila nacrt zakona o turizmu. Jedna od najvažnijih i najperspektivnijih gospodarskih grana napokon bi mogla biti učinkovito zakonski uređena. Na 70. sjednici Vlade Federacije Bosne i Hercegovine utvrđen je nacrt zakona o turizmu u Federaciji koji će biti upućen u parlamentarnu proceduru. Ministrica Đa pokazala je kako je zakon o turističkim zajednicama i promociji turizma proglašen neustavnim u lipnju 2014. godine. Ministarstvo turizma, nakon detaljnih analiza, zaključilo je kako bi se osim na tomu zakonu trebalo raditi i na zakonu o turističkoj djelatnosti koji je već zastario. Dakle, objedinili smo ta dva zakona sada u jedan novi zakon o turizmu kako bismo to harmonizirali sa drugim zemljama i sa zahtjevima Evropske unije i Svjetske trgovinske organizacije. Vodili smo široku raspravu sa svim kantonalnim vladama, isto tako i sa turističkim organizacijama, turističkim vodičima, kako bismo unaprijedili i dobro zakonski regulisali ovu oblast. Jedna od novina u ovom zakonu je vezana za polaganje ispita turističkih vodiča. Prijedlog je da postoji ispit za turističkog vodiča federacije koji će raditi, dakle, na cijelom području federacije. To smo dobili sa terena, su nam rekli da postoji potreba takva, dok će svaki kanton organizirati ispite za vodiče za svoj kanton. Svaka razina vlasti moći će uspostaviti svoju turističku organizaciju ukoliko postoji potreba. Poslije ovog zakona radit će se na zakonu o boravišnoj pristojbi koji će regulirati raspodjelu prihoda i na zakonu o ugostiteljstvu. U prostorijama Vlade Federacije Bosne i Hercegovine također je potpisan granski kolektivni ugovor u oblasti prometa. Oblast prevoza, drumskog prevoza, znači putnika, tereta i svi drugi prateći djelatnosti. Ono što nije bilo definisano u općem kolektivnom ugovoru i sad smo u ovom granskom kolektivnom ugovoru te specifičnosti, znači, definisali, vodeći računa o zakonu o radu kao osnovnom aktu, općem kolektivnom ugovoru i imajući u vidu i prethodni granski kolektivni ugovor. Mi kao sindikat smo se zalagali da je što je moguće više zaštitimo prava radnika prema zakonu o radu i realno mogućem stanju. Mi dolazimo iz jednog nisko profitabilnog sektora i uvijek smo vodili računa da moramo zaštiti radna mjesta i firme, jer ako firma ne radi, mi možemo potpisati šta hoćete, ne možemo to realizirati. Mislim da smo sa poslodavcima našli jedan zajednički jezik, da smo one osnovne stvari definirali koje će se pretočiti u dokumenta u našim firmama. Ovim ugovorom daje se doprinos Vlade Federacije Bosne i Hercegovine u realizaciji dnevnog reda i usklađivanju radnopravnog zakonodavstva u cilju provođenja reformi. Unapređenje suradnje i novi modeli poslovanja, obnovljivi izvori energije, dio su tema o kojima se razgovaralo na sastanku vodstava javnog poduzeća Elektroprivrede Hrvatske zajednice Herceg Bosna i HEP-a. Generalni direktor Elektroprivrede Hrvatske zajednice Herceg Bosna, Marinko Gilja, sa suradnicima, ugostio je na hidroelektrani Rama predsjednika Uprave Hrvatske elektroprivrede Pericu Jukića i njegove najbliže suradnike. Povod toga susreta bio je unapređenje poslovne suradnje i zajedničko buduće ulaganje u nove energetske kapacitete, posebno u projekte koji se temelje na korištenju obnovljivih izvora energije. Suradnja sa kolegama iz Elektroprivrede Herceg Bosne je vrlo značajna. Planiramo određene protokole potpisati i možda i sporazume koji se tiču zamjene kapaciteta, razmjene određenih kapaciteta kako bi onda i Elektroprivreda Herceg Bosne, a isto tako i Hrvatska elektroprivreda ostvarila ono konačno što svi želimo, a to je povećanje svojih prihoda. Ova suradnja na korist je objema elektroprivredama, a budući projekti će se temeljiti na iskorištenju hidropotencijala i sunčeve energije, istaknuo je generalni direktor Marinko Gilja. Najveća prednost je što ćemo mi imati nove proizvodne kapacitete, znači imat ćemo nove elektroenergetske kapacitete koji će nuditi građanima neprekidnu i jednu kvalitetnu električnu energiju, a danas bez električne energije je normalno nezamislivo i živjeti i poslovati. Znači, i prije svega nudit će se i bit će jeftinija električna energija. U sklopu ove radne posjete delegacija Uprave Hrvatske elektroprivrede posjetila je kulturne i turističke znamenitosti Hercegovine. Posjetili su Stari most i Franjevački samostan Rama Ščit.
U naseljenim mjestima i u blizini škola prometno su, naravno, najugroženija djeca. Vozačima opreza nikad dosta. U tu svrhu organizirana je prometno-preventivna akcija pod nazivom Počela je školska godina. Školska je patrola, malo da vas upozori na ponašanje u prometu i da pazite na djecu. Sretno. Sukladno planu i programu prometno-preventivnog djelovanja u cestovnom prometu, Automoto Savez u BiH i Mostarski automoto klub organiziraju akciju pod nazivom Počela je školska godina. Cilj ove akcije je utjecati na sve vozače i roditelje da pridonesu sigurnijem odvijanju prometa. Jako smo zadovoljni što se tiče provedbe akcije, vrijeme nas je poslužilo sad za sada. Što se tiče samih sudionika akcije, djece, oni su jako zadovoljni samim tim što nisu na školskoj nastavi, oni vole to malo druženje sa policijom i samim radom u školskoj prometnoj patroli, njima je to jedno pozitivno, jedno novo iskustvo. Buđeno je i zanimljivo skoro, jako. Ovo je zadovoljstvo mi je biti ovdje, sviđa mi se jako. Dobro, da ustave nas. Poštivili prometne odredbe i zakone. Pa valjda jesu. Osjećaj, ne znam kako bi opisao, ali ujed, ko da vladam cetom, znači ja šta niko s njima kažem, oni to odmah rade. Akcija obuhvaća 15 osnovnih škola sa šire gradskog područja Mostara, a trajeće do idućeg ponedjeljka 26. rujna. U sklopu akcije školske će ophodnje vozačima, ali i učenicima, dijeliti prigodne letke, kojima se svi sudionici u prometu žele upozoriti na početak nove školske godine i povećan broj djece na prometnicama. Također, leci najmlađim učenicima pojašnjavaju kako se pravilno i sigurno ponašati u prometu. Idemo malo na jug Hercegovine, točnije u Čapinu, koja je u svakom godišnjem dobu lijepa, osobito u ranu jesen, kada se održavaju i dani Svetoga Franje. Tim povodom naš gost je fratar na službi u Čapini, fra Mile Vlašić. Lijep pozdrav, fra Mile, dobrodošli u naš studiju. Lijep pozdrav, dobro vas našli. Što će sve zapravo, vi ste dobri duh ove manifestacije, što će sve posjetitelji, prijatelji Čapine, stanovnici, svi oni koji će doći na dane Svetoga Franje, čuti i vidjeti evo ukratko? Mnoštvo toga. Da. Uistinu je teško izdvojiti jednu stvar za sebe, ali sve to je jedan veliki mozaik, zato smo i nazvali Dani Svetog Franje, jer smo to pokušavali prije samo u nekoliko dana, u jednom danu kada je blagdan Svetog Franje, 4.10. teško je sve to staviti u jedan dan. I onda smo događaj po događaj s nekim vremenskim razmakom pokušali da i Čapljinci i svi oni koji vole lijepa događanja u vjerskomu, kulturnomu, gastronomskomu, da svatko nađe nešto za sebe. Tako i ove godine Dani Svetog Franje započeli su 17.9., a evo traju sve do 3.12. praktično negdje do predbožićnog vremena. I kroz cijelo vrijeme imat ćemo nekoliko koncerata, puno duhovnoga događanja, molitveno duhovnoga, ali i glazbeno duhovnoga, jer radimo i festival Čapljina Fest, festival duhovne glazbe. Mladi na svoj način, u jednom u svom veselijem ritmu i duhu to pripremaju. Jasno da središnji događaj, ja bih tako rekao, jest sam blagdan Svetog Franje, koji je ujedno ne samo zaštnik naše crkve u Čapljini, nego i zaštnik cijele župe, grada i općine. To je dan općine za Čapljinu, neradni dan za sve one koji ne moraju raditi, a mogu na drugi način, pogotovo se đaci raduju tom danu, ali svi mi skupa želimo ovoga velikog sveca počastiti, ali i jedni druge također susresti i počastiti. U 11 sati je sveta misa sa svečanim ophodom, to je ove godine utorak, 4. listopada, a nakon toga, nakon svete mise, u dvorištu, ambijentu Svetog Franje u Čapljini bit će priređen zajednički objed za sve i nastup kulturno-umjetničkih društava i narodna pučka veselica. Na večer, tako, degustacija ribe. Tako je, taj dan program je i dopodnevni i poslijepodnevni, bolje reći večernji. Ove godine je peta ribarska večer po redu, mali jubilej svoje vrsni. Iz godine u godinu raste ovaj događaj i organizacijski, i ponudom, i posjetom.
Tako da u 18 sati započinje glazbeni program, u 19 sati započinje i degustacija, kušanje ribljih specijaliteta. Biće mnoštvo toga raznovrsnoga. Očekujemo iznimno velike goste, kako one sa strane, tako i iz područja kulinarstva. Gospodin Barbieri trebao bi najavio svoj dolazak ako ga što ne spriječi. A Čapljinci i prijatelji to znaju. Spremaju se ljudi od Opuzena, Stona, čak i Solina. Dakle, da ova okolna mjesta malo dalje spomenemo, ovdje Široki, Ljubuški, Mostar. Okupi se jedan veliki broj, mi računamo na oko 5000 obroka. Svaka čast. Moram primijetiti da u sadržaju ovoga programa, u više nekakvih točaka, odnosno događanja, primjećujem međunarodni karakter proslave Dana Svetoga Franje u Čapini, evo kao međunarodni koncert klasične glazbe, pa onda likovna kolonija, pa koncert komornog orkestra, pa susret zborova i tako dalje. Pa cijela ova manifestacija, a Sveti Franjo je sveta cijelog svijeta, da. Na poseban način ljubitelj prirode i svega onoga što je vezano uz mir i povezivanje ljudi, međusobno i ljudi s Bogom. I naš je cilj, evo i ribarska večer je također međunarodnog karaktera i međudržavnog. Ona raste, kažem, iz godine u godinu događaj, prepoznat je od lokalne zajednice i onda nam je lakše i sa prihvaćanjem grada i sa prihvaćanjem Čapljinaca. Osim tog prije svega duhovnog, pa onda i kulturnog, ima i turistički potencijal. Ima, definitivno ima. Da. Svakako nam je to cilj promovirati tu granu, jer Čapljina je turističko mjesto na križanju putova i susretu civilizacija, kao što je to i Mosa, kao što je to cijela dolina Neretve. Ali evo, imamo uistinu kapacitet i volju. To je sigurno najvažnije. Ljudi su se tu uključili. I zašto međunarodni značaj i ovomu, ali i koncerti koje ćemo imati, zahvaljujući i Ministarstvu civilnih poslova koje aplicirali smo na natječaje, javne pozive, javne natječaje koje je ministarstvo raspisivalo i oni su uvrstili određene naše projekte, upravo ovo međunarodno što je u svoje prioritete. I mi smo im zahvalni za ono što čine. Jasno da su uvijek troškovi puno veći, ali svaka pomoć dobro dođe, tako da smo mogućnost organizirati međunarodni koncert klasične glazbe u kojemu su zastupljene 4 države, mladi glazbenici iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Srbije i Crne Gore. Isto tako međunarodni susret zborova koji će biti 3.12. S njim ćemo završiti Dane Svetog Franje, u kojem sudjeluju zborovi iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Crne Gore. Svaki je događaj, kažem, za sebe vrijedan, a teško je reći što je najvrijednije. Evo, neka ovo bude svojevrsni poziv svima koji žele doći, a sigurno će mnogi. Izvještavat ćemo još o ovome i govoriti. Framila, za sad hvala lijepo. Želim svim Čapljincima i Čapljinkama i svim vjernicima, ljudima dobre volje da dođu u susret blagdanu Svetog Franje i danima Svetog Franje. Budući ste vi televizija koja nosi naslov Prvi, evo i prva vijest ekskluzivno za vašu televiziju i za cijelu javnost. Mi u Čapljini organiziramo prvi međunarodni masterclass klasične glazbe gdje će biti predavači od Rusije, dakle vrhunski predavači, klavir, gitara, violina, violončelo. To će biti od 6. kolovoza do 13. kolovoza. 8 dana bit će to koncerata, oko 100 glazbenika domaćih iz svijeta koji će obogatiti ne samo Čapljinu, nego sve nas. Evo, ovim povodom smo dobili svoju vrstu ekskluzivu, je li tako? Prvi to zaslužujemo. Hvala vam lijepo. Biće nam zaista čast i zadovoljstvo pratiti i raditi sve ono što zapravo i obrađivati i prezentirati sve što vi radite, pa tako naravno i taj veliki glazbeni spektakl iduće sezone. Još jednom hvala lijepo, svako dobro i da sve prođe u najboljem redu. Hvala i svi su dobrodošli na ova događanja koja nude Čapljina u danima Svetog Franje. A mi idemo dalje. Svečano, kako i priliči u Mostaru, je obilježena 25. obljetnica Hrvatskih dragovoljaca i veterana Domovinskog rata Herceg Bosne.
U povodu 25 godina od utemeljenja, Udruga dragovoljaca i veterana Domovinskog rata Hrvatske Republike Herceg Bosne Mostar upriličila je polaganje vijenaca na Trgu hrvatskih velikana. Vijence podno spomenika svim palim braniteljima položila su izaslanstva Hrvatskog narodnog sabora, predvođeno svojim predsjednikom Draganom Čovićem, izaslanstva županijskih i gradskih vlasti, braniteljskih udruga i izaslanstvo Ministarstva obrane i oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Potom je upriličena svečana akademija na kojoj su se sudionici prisjetili tog rujna 1991. godine kad su se Hrvati s ovih prostora organizirano oduprli agresiji rezervista Jugoslavenske narodne armije. Sa ciljem okupiranja ovih prostora došli su srpsko-crnogorski rezervisti pod zapovjedništvom bivše JNA. Obzirom da niko u političkom Sarajevu i na međunarodnoj sceni nije namjeravao zaštiti hrvatski narod u Mostaru i dolini rijeke Neretve, kao i u Bosni i Hercegovini, pojavilo se jedino rješenje, a to su hrvatski dragovoljci. Kako ne bi bilo zabune, nisu to bili vojni obveznici koji se odazivaju na pozive za mobilizaciju, niti su to bili prekaljeni ratnici, to su bili obični ljudi iz našeg susjedstva, ali koji su u svojim srcima imali želju i volju odbraniti hrvatske prostore i zadržati se na vječnim ognjištima. Doktor reče, trebamo se dogovoriti da znamo što hoćemo, vrlo jasno mi znamo što hoćemo. Trebalo nam je malo više vremena da se okupimo, da se dogovorimo, isključivo jednakopravnost, apsolutno, institucionalna, ustavna, teritorijalna, federalna jedinica hrvatskog naroda je rješenje za pitanje i Bosne i Hercegovine i opstojnosti hrvatskog naroda. Niti tu ima dilema, niti tu ima različitih promišljanja. Međutim, krenut ću s kraja, pa se vratiti i povezati nekako ovo vrijeme u par rečenica samo. Kada bi mi danas, koji jesmo u vlasti na različitim razinama, dali 50% svoje intelektualne, mentalne i fizičke sposobnosti u tom cilju što znamo koji je kako je postavljen, ja vas vjerujem da mi danas već imali postavljen tog cilja. Nakon akademije upriličena je izložba fotografija Urbici pokojnog fotografa Čire Rajića, dok je za sve poginule branitelje održana sveta misa u Mostarskoj prvostolnici Marije Majke Crkve. Točno, nepristrano, blagovremeno i profesionalno izvješćivanje i novinarski rad u Bosni i Hercegovini prepoznati su kroz dodjelu novinarske nagrade Srđan Aleksić. Ovogodišnji laureat je kolegica s Al Jazeere Snježana Mulić-Softić. U povodu Međunarodnog dana mira koji se obilježava na današnji dan, u dvorani Hrvatskog doma Hercega Stjepana Kosače upriličena je dodjela nagrade Srđan Aleksić. Ta se novinarska nagrada dodjeljuje za profesionalno izvještavanje o marginaliziranim i ranjivim skupinama u društvu, kao i za razvoj društveno-odgovornog novinarstva, a u sklopu projekta USAID-a Pro budućnost. Ove godine je na natječaj za dodjelu nagrada pristiglo 13 prijedloga nevladinih organizacija koje su nominirale novinare i emisije koje prema njihovom sudu promoviraju profesionalno izvještavanje i pridonose afirmaciji društveno-odgovornog novinarstva. Odlukom petočlanog žirija, ovogodišnja prva nagrada dodijeljena je novinarki Al Jazeere Balkans, Snježani Mulić-Softić, druga je pripala Vanji Stokić s portala E-Trafika iz Banja Luke, a treća novinarke televizije N1 Anđelki Marković. Novinarsku nagradu Srđan Aleksić ustanovili su 2010. godine nevladine organizacije iz Banja Luke i Sarajeva, a nagrada je 2013. godine postala dijelom mreže za izgradnju mira Bosne i Hercegovine. Osmina finala nogometnog kupa Bosne i Hercegovine u znaku je visoke pobjede Zrinskog nad Banjalučkim borcem. Kombinirani sastav Hrvatskog športskog kluba Zrinski uvjerljivom pobjedom protiv fudbalskog kluba Borac izborio je osminu finala Kupa Bosne i Hercegovine. Plemići su na domaćem terenu nakon 92. minute igre ostvarili rezultat 5-0. U vodstvo ih je doveo Nemanja Bilbija u 35. minuti sjajnim pogotkom i slobodnog udarca. Za 2-0, 6 minuta kasnije, pogađa Daniel Stojanović. Samo minutu kasnije, nakon Stojanovića, Nemanja Bilbija postiže svoj drugi pogodak za 3-0.
U 63. minuti utakmice Momčilo Mrkajić glavom pogađa za 4-0, a konačno 5-0 u 83. minuti postavlja Miloš Filipović. Trener Hrvatskog športskog kluba Zrinski zadovoljan je igrom svojih nogometaša, budući da je više prilika dao igračima koji nisu imali do sada preveliku minutažu. Pratili ste još jedno izdanje pregleda tjedna Prvog TV. Poštovani gledatelji, hvala za pozornost i doviđenja.